Sljemenski crveni spust dobio je službeno odobrenje za održavanje Snježne kraljice. Razgovarali smo s Nenadom Erorom, glasnogovornikom Hrvatskog skijaškog saveza, koji je otkrio hoće li biti gledatelja i može li Hrvatska ove godine očekivati hrvatskog pobjednika. Nam je drago što je jučerašnja tehnička inspekcija Svjetske skijaške federacije potvrdila da smo bili apsolutno spremni za održavanje utrke, da je stanje staze tako da imamo od 70 cm do čak i metar snijega. Uvjeti su bili odlični, bez obzira na promjenjivu vremensku prognozu koja je, potvrđeno je da utrke Svjetskog skijaškog kupa na Sljemenu, trofej Snježne kraljice, kreće 4. siječnja sa utrkama žena i 5. siječnja sa utrkama muškaraca. S obzirom da gradimo puno objekata na Sljemenu i kompletnu organizaciju prijevoza gledatelja i svega što treba da bi se utrka mogla održati sa gledateljima, smo obavezni već u 10. mjesecu početi sa gradnjom. Mi nikako se nismo mogli usuditi potrošiti ogroman novac da bi eventualno neko prije utrke nam rekao da možemo koristiti 20 ili 30% kapaciteta ili da ne možemo imati gledatelje uopće. Ne? Nažalost, izgleda s obzirom kakva je situacija i kako se inače u Europi odvijaju sportska natjecanja, iako negdje ima gledatelja, ne možemo reći da nema, ali uglavnom čak i nema, ili su vrlo, vrlo rigorozni uvjeti. Mi trenutno imamo vrlo dobru i mušku i žensku ekipu koja je dobro pripremljena. Očekujemo vrlo dobre rezultate. Bilo bi prepotentno i prebahato reći da bi imat ćemo Snježnog kralja ili Snježnu kraljicu, ali možemo reći da imamo već i Snježnog kralja i Snježnu kraljicu i imat ćemo i Snježne prinčeve, da tako kažem, jer stvarno naši skijaši i skijašice ostvaraju izvrsne rezultate u utrkama svjetskog kupa. Kako publike neće biti ni ove godine, ne preostaje drugo nego bodriti skijašice i skijaše putem malih ekrana u udobnosti doma 4. i 5. siječnja.